Više od 3200 ljudi u Hrvatskoj je potpisalo peticiju na internetu da se u Oružane snage Hrvatske uvede pozdrav za dom spremni. Ovaj pozdrav je u Drugom svetskom ratu koristio ustaški pokret i pod njim su počinjeni strašni zločini. Inicijatori peticije tvrde da je to u stvari starohrvatski pozdrav i da imaju potpisanu podršku hrvatskih akademika, biskupa, fudbalera, novinara. Peticija je upućena hrvatskoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović i predsjedniku HDZ-a Tomislavu Karamarku, od kojih se očekuje da predlože izmene zakona o vojsci kako bi se taj pozdrav ozvaničio. Zašto provokacije iz Hrvatske ne prestaju i kako je moguće da se u 21. veku u zemlji članici Evropske unije predlaže rehabilitacija fašističkih pozdrava? O tome za Dnevnik govori predsjednik koalicije Udruženja izbjeglica Miodrag Linta. Marija, izvoli. Ivana, hvala ti još jednom. Gospodine Linta, hvala i vama što ste sa nama ovoga jutra. Dakle, kako ste vi razumeli ovu novu provokaciju koja stiže iz Hrvatske? Da li je ona praktično logična posljedica širenja nacionalizma i srpofobije koji sa čim se suočavamo posljednjih mjeseci. Dakle, o tome su prethodnih mjeseci govorili i hrvatski pisci Igor Mandić i Vedrana Rudan. U pravu ste, ne samo posljednjih nekoliko mjeseci, nego u posljednje dvije godine od ulaska Hrvatske u Europsku uniju. To je samo jedan u nizu dokaza koje pokazuje da je hrvatsko društvo zadojeno mržnjom i netrpeljivošću prema svemu što je srpsko. U Hrvatskoj postoje jake društvene snage koje se slažu sa tezom pokojnog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana da je nezavisna država Hrvatska bila historijski izraz težnji hrvatskog naroda za svojom slobodom, a ne zločinačka tvorevina koja je izvršila genocid nad Srbima, Jevrejima i Romima. Nažalost, u velikom dijelu hrvatskog društva ustaše se smatraju borcima za slobodu, a ne zlikovcima koji su sramotile hrvatski narod upravo zbog nezamislivih zločina koji su izvršili u Drugom svjetskom ratu. A kakva je to odgovornost političara? Dakle, ukoliko oni ćute, najviši hrvatski zvaničnici nisu reagovali kada se uzvikivalo za dom spremni i ubi Srbina prilikom zvaničnog obeležavanja godišnjice Oluje. Zatim ukinuta je i ćirilica u Vukovaru nedavno. Kakva je odgovornost političara? Odgovornost političara je veoma velika. Posebno vodeće hrvatske političke stranke na desnom polu političkog spektra, Hrvatske demokratske zajednice, čiji lideri ne samo da ćute na pojave fašizacije Hrvatske, nego čak otvoreno zagovaraju negiranje ćirilice kao jednog identiteta srpskog naroda u Hrvatskoj. Također, velika je odgovornost i hrvatskih nacionalnih institucija, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Matice Hrvatske, Udruženja književnika, Katoličke crkve, koji također ćute ili otvoreno koketiraju sa ustaškom ideologijom. To je ono što nije dobro, a posebno zabrinjava činjenica da Evropska unija, Savjet Evrope, OSC, nedovoljno snažno ne osuđuju takve pojave u Hrvatskoj i ne šalju poruku Hrvatskoj da je apsolutno nedopustivo da se u jednoj članici Europske unije dešavaju ovakve stvari u 21. vijeku. Da, a hrvatska predsjednica nedavno je rekla i da je ona zapravo zadovoljna postignutim nivom zaštite prava manjina u Hrvatskoj. Po mom mišljenju, to je jedna cinična, licimjerna i neistinita izjava hrvatske predsjednice. Brojne činjenice potvrđuju tezu da su preostali Srbi u Hrvatskoj građani drugoga reda, jer su prije svega diskriminisani od strane nadležnih državnih organa, kao i dijelu zakonodavstva. Pored toga, u posljednje dvije godine imamo antisrpsku kampanju u Hrvatskoj kojom se šalje jasna poruka Srbima u Hrvatskoj da nisu dobrodošli i da im je najbolje da se isele ili asimiluju. Nažalost, moramo konstatovati da 20 godina od završetka rata u Hrvatskoj nema stvarne političke volje da se Srbima vrate oduzeta imovinska stečena i svaka druga prava, da se procesiraju zločini protiv srpskih civila, zarobljenika. Da, i sa ovim inicijativima atmosfera postaje sve gora. Hvala vam na razgovor za RTS. Ivona, izvolite.